DFM. Sada mogu reći napokon. Danas ćemo napokon dobiti odgovor na vječni misterij. Pitanje svih pitanja. Sigurno ste se bar jednom to pitali. Zašto se za žutu kosu kaže da je plava? Zašto žene sa žutom kosom su plavuše, a ne recimo žutuše? A da bi dobili odgovor, zaputili smo se u Institut za jezikoslovlje gdje nam je doktor Branimir Brgles pokušao razjasniti ovu misteriju. Ukratko, dakle, pridivom plav u staroslavenskom jeziku se opisivalo nešto što je svjetlo, blijedo, slatno žuto, pa čak i ono što je bijelo. Pa se tako i osoba koja je imala svijetlu kosu, ten i oči nazivala plavom. I da, to je odgovor. U staroslavenskom plava se nije odnosila na boju, već za svjetlu nijansu. Modra je bila sadašnja plava, a plava je bila svjetla. Dakle, plavokos bi bio svjetlokos, za razliku od onih tamnokosih. Pa kako je onda plavo postalo modra boja? Za to su krivi Germani, objasnio nam je i to i jezikolog. Plav u značenju modar preuzeli smo iz bavarskog njemačkoga, kako plava može biti i svjetla boja, boja neba, tako se te dvije riječi ponekad ukrštavaju. Dakle, mi smo rekli za noćno nebo da je crno, a za dnevno da je svjetlo, to je plavo. A onda su Germani rekli das ist blau, a mi smo da, plav, stopilo se plava i na kraju postala plava koju poznajemo. I to je to. Izraz plav za kosu je puno stariji nego izraz plav za boju i staro značenje još uvijek je u ovom izrazu plavuša, a mi smo upravo riješili i taj misterij.